Kad su se u Rijeci pojavile riječke novine s prvim brojem u nedjelju 8. prosinca 1912. godine, Supilov riječki list imao je gotovo 12 godina neprekidnog izlaženja. I Supilov riječki novi list, riječke novine, riječki kapucina imali su format 58 puta 40 cm, znači posve iste. Oba lista tiskala su se na 4 stranice, izlazila su svakog dana osim ponedjeljkom u 5 sati ujutro. Cijena jednog primjerka obiju novina bila je za Rijeku i Sušak 4 filira, a izvan tih gradova 6 filira. Tada je bilo trgovaca koji su kravatu prodavali za 1 krunu, dakle jedna kravata ili 25 primjeraka riječkih novina ili riječkog novog lista. Takav je bio omjer cijena. Riječki novi list mogao se kupiti na brojnim mjestima, najčešće u trafikama, u Rijeci, Sušaku, Zagrebu i u više hrvatskih gradova, naročito uz Jadransku obalu. Primjerice samo u Puli na 5 mjesta. U broju od 1. siječnja 1913. riječke novine navode gradove u kojima se može u trafikama i trgovinama kupiti taj dnevnik. To su Rijeka, Sušak, Senj, Kraljevica, Zagreb, čak na 70 mjesta. Karlovac, Zagreb, Otočac, Varaždin, Bjelovar, Šibenik, Selnik, to je jedno naselje kod Ludbrega u varaždinskom tamo području, Volosko, Split, Sinj, Dubrovnik i Banja Luka. Pretplata za oba lista, za Rijeku i Sušak, s dostavom u kuću, za jedan mjesec bila 1 krunu i 20 filira, za 3 mjeseca 3,5 krune, te za pola godine 7 kruna. Zanimljivo je spomenuti da riječke novine na Silvestrovo 1912. godine objavljuju poziv budućim kolporterima, navodeći da će za svaki prodani primjerak novine dobiti 2 filira. Računica kaže da su tadašnji kolporteri riječkih novina sa dnevno prodanih 100 primjeraka mogli mjesečno zaraditi 52 krune, što je tada bila dosta dobra zarada jer je odgovorni urednik mjesečno dobivao samo 100 kruna. Za oba navedena riječka dnevnika s kraja 1912. i početka 1913. godine oglasi i pretplata slali su se upravi, a suradnja na adresu uredništva. Cijena običnih oglasa oba lista bila je 20 filira, a za osmrtnice i zahvale sve po visini retka 40 filira. Riječki novi list i riječke novine izrijekom navode: rukopisi se ni u kojem slučaju ne vraćaju, a nefrankirani listovi se ne primaju. Grafičko rješenje oba lista je slično, iznad naslova novi list je pridjev riječki, a iznad naslova novine je pridjev riječke. Prema grafičkim rješenjima glave lista su slične, ali po izboru tipa slova su posve različite novine. U početku tu sličnost između riječkih novina i riječkog novog lista Supilo je zanemarivao, odnosno nije mu smetala. Međutim, primjerna razina kakvoće, a posebno visoka naklada dnevnika riječke novine, ubrzo su počeli izazivati zabrinutost, uznemirenost i profesionalnu ljubomoru kod Frana Supila, što se vrlo brzo pretvorilo u svojevrsni novinarski rat između njega i konkurentskih mu novina koje su izdavali riječki kapucini. Riječke novine tiskale se u tiskari Mirja, znači na ovom prostoru, u neposrednoj blizini kapucinskog samostana, a Supilov riječki novi list u tiskari koja se nalazila nasuprot današnjem Hrvatskom narodnom kazalištu Ivana Zajca, plemenitog Zajca. Iako su se obje navedene novine tiskale na različitim mjestima, odnosno u dvije dislocirane tiskare, iz prethodnih podataka može se zaključiti da su obje tiskare raspolagale istom vrstom tiskarskog stroja, jamačno nabavljenim u Beču, u to vrijeme poznatom po ponudi vrlo kvalitetnih tiskarskih strojeva za knjige, časopise i novine. Prije pojave riječkih novina u Zagrebu su izlazili tjednik Katolički list, to je prvi hrvatski katolički dnevnik. To je bio tjednik, ali prve hrvatske dnevne novine bile su Hrvatstvo, koje su izlazile od 904. do 910. i Katolički tjednik Jutro od 908. do 910. Međutim, u trenutku pojave riječkih novina, taj dnevnik je bio jedini hrvatski katolički dnevnik.
Već u prvim brojevima Riječke novine postale su vodeći hrvatski katolički dnevnik, a s Riječkim novim listom su tvorile dvojac najznačajnijih tadašnjih hrvatskih dnevnih novina. Uspoređujući ih danas, Riječke novine, dnevne novine Riječkih kapucina, nisu ništa manje politične od supilova Riječkog novog lista. Pružajući čitateljima panoramsku sliku društvenih zbivanja od Rijeke i Hrvatske do Europe i svijeta, one su širinom nadilazile vjerski tisak uobičajeno sužen samo na religijske ili crkvene teme. Premda u odrednici Riječkih kapucina stoji da su Riječke novine hrvatski katolički dnevnik, evo primjera naslova u broju od 1. siječnja 1913. koji pokazuju da su te novine itekako bile i svjetovne. Evo naslova. Jučerašnji izbori u Rijeci. Izbor načelnika u Jelenju. Vijesti iz Banja Luke, Splita, Omišlja, Punta. Zatim zagrebačke vijesti. Pa onda slovenski kongres protiv alkoholizma održan u Ljubljani. Kuburama mu razbili prozore u Brnelićima pored Rijeke. Otrovali se kobasicama u Makarskoj. Pod naslovom najnovije brzojavne i telefonske vijesti Riječke novine donose tekstove Sjednica mirovne konferencije u Londonu, Kurdi u Carigradu, pregovori između Austrije i Rusije za obustavu naoružanja. U političkom pregledu iz Europe piše se iz Beča, Carigrada, Londona, Sofije, Pariza, Budimpešte, Petrograda, Praga, Tokija, Zagreba i Beograda i tu nalazimo čak 24 vijesti. Riječke novine tiskale su se u početnoj nakladi od 5000, a nedjeljom u 5500 primjeraka. Međutim, vrlo brzo dostigle su nakladu od 6 primjeraka, pa i onu riječkog 6000, pa i onu riječkog novog lista, tiskajući se u 10 do 12000 primjeraka. Nedugo nakon početka izražanja prikupile su čak 4000 pretplatnika. Izvan Rijeke i Sušaka, kao i supilove novine, prodavale su se svakog dana u 3000 primjeraka. Iako se moglo očekivati da će se Riječki kapucini u svojim novinama služiti istim pravopisom hrvatskog jezika kao i Frano Supilo u Riječkom novom listu, to se nije dogodilo. To primjerice vidimo već u samom nazivu novina. Supilo svoj novi list imenuje Riječkim, a kapucini, na čelu s Bardijanom Bernardinom Škrivanićem, svoje nove nazivaju Riječkim. U Riječkom novom listu dosljedno se u svim tekstovima piše uz prkos od kad tvrdka razpravlja podpono srbski odpor družstvo rasprava i tako dalje, a u Riječkim novinama piše se onako kako je govorio riječki puk. U Rijeci je tada bilo oko 20.000 Hrvata. Riječke novine su pisale usprkos otkad tvrtka raspravlja potpuno otpor društvo, rasprava uslijed uvijek podnijeti, riješen, nanijeti i tako dalje, kao što i danas se i piše i govori. Iz navedenog se vidi da je u pisanju Supilo koristio korijenski pravopis, a kapucini su primjenjivali fonetsko pisanje. Riječke novine poznaju slovo dž, međutim također među, a Riječki novi list piše međutim, također, mediju i slično, iako su jamačno u tiskari mogli imati i slovo dž. I Riječke novine i Riječki novi list držali su se i ekavskog govora i štokavskog narječaja, koji su u hrvatski književni jezik ušli još u vrijeme hrvatskog narodnog preporoda, odnosno ilirskog pokreta. Riječke novine striktno su primjenjivale fonetsko pisanje, ali u plaćenim oglasima propuštale su korijenski pravopis i u tome se nisu razlikovali od Supilovog Riječkog novog lista. Očito je da su oglasi objavljivani onako kako su ih napisali oni koji su ih plaćali, izdavačima obiju novina, onaj tko je plaćao objavljivanje oglasa bio je svetinja i u tekst, odnosno jezik oglasa nije se diralo. Navedene novine razlikuju se i po navođenju vremena primanja vijesti. U Supilovom listu od nedjelje 8. prosinca u sve vijesti primljene iz raznih gradova Sofija, London, Cetinje piše uz ime grada samo subota, jer 8. kada su se pojavile na tržištu bila je nedjelja. A Riječke novine uz naziv istih gradova navode datum primitka vijesti 7. prosinca. Mislim da je novinarski je ovo pisanje 7. prosinca, jer se zna točno datum, a ona subota, da li je bila ona subota ili 7 dana prije, to može biti i zanemareno.
i jedne i druge novine resi novinarski kvalitet, a žurnost, ono što se dogodilo danas, čitatelju se nudi idućeg dana. Uz ažurnost obiju novina, obje novine njeguju aktualnost, pa je razumljivo da istodobno vijest o istom događaju donose i Riječki novi list i Riječke novine. Koristeći telefon i brzojav, inozemne novine i vlastite dopisnike, obje novine čine sve da im vijesti budu svježe. Uz kratke vijesti, to se odnosi i na duže članke, izvještaje i komentare. Natjecanje u ažurnosti, aktualnosti i kakvoći novinarskog rada bio je imperativ oba uredništva navedenih dnevnika, jer su samo te odlike ostvarivale dobru prodaju na tržištu. Iako se uređivačka politika Riječkog novog lista, Riječkih novina, iako je bila posve različita, po koncepciji prezentiranja novinarskih materijala, oni su bili dosta slični. Prema uvodnom slovu, već u prvom broju Riječke novine ističu da će biti temeljene na tri načela, hrvatskom, katoličkom i demokratskom. I ovo je citat. Da naš narod imade objektivnog i zdravog duševnog hraniva, pokrenu smo naš list, to je napomena uredništva od 1. siječnja 1913. Riječki novi list, kao izrazito liberalna novina, nalazio se na suprotnoj strani cjelokupnog katoličkog tiska. Da je često udarao na crkvene krugove, potvrđuje okružnica Roka Vučića, senjsko-moduškog biskupa, upućena svećenstvu i narodu 1. svibnja 1913. o zabrani čitanja Supilovih novina. Riječke novine nigdje ne navode ime glavnog urednika, već samo na dnu 3. stranice 1. broja vlasnika i odgovornog urednika Milana Pavelića, koji je bio i autor tekstova, te tiskaru Tiskarski umjetnički zavod Mirjam. Međutim, iz više izvora se zna da su Riječke novine uređivali, pisali, stvarali itd. svjetovnjaci, mladi pravnici, dr. Rudolf Ekert i dr. Petar Rogulja. Čuli smo nešto više o tome iz izlaganja profesora Lokmera. Dr. Rudolf Ekert, iako su mu 912. godine bile samo 23 godine, slovio je za briljantu intelektualnu figuru s atribucijom jednog od najdarovitijih riječkih novinara i urednika. Istodobno njegov sudrug redacija, nešto kasnije glavni urednik, dr. Petar Rogulja, imao je 24 godine. Kad govorimo o godinama onih koji su neposredno stvarali Riječke novine, kažemo da je odgovorni urednik Milan Pavelić imao 34, a njihov glavni pokretač, fra Bernardin Škrivanić, 57 godina, dakle 10 više od Frana Supila. U prvom broju Riječkih novina od 8. prosinca 1912. imamo uvodni tekst Mir, zatim razne vijesti s ratišta, vijesti iz Vatikana, iz naše domovine, iz Rijeke, iz okolice, iz Zagreba, tekst naše gospodarstvo, riječka politika, iseljavanje iz Hrvatske i Slavonije, vijesti iz takozvane crne kronike, pas ugrizao djevojčicu, pao po tramvaj, pao radnik u Martinščici, pokradene crkve Svetoga Kuzme, Svetoga Antuna u Dragi, Svete Barbare u Kostreni i pokušana krađa u crkvi Svetoga Vida u Rijeci. Prva stranica Riječkog novog lista ispunjena je samo tekstovima s ratišta vezanim za Balkanski rat te pripreme za mirovnu konferenciju u Londonu. Na drugoj stranici nastavljaju se vijesti s 1. stranice. Tu je i zanimljiv tekst o osnivanju Crvenog križa. U domaćim vijestima nalazimo dva kraća teksta o objavljivanju drame i lirci autora Vladimira Lunačeka te izdanjima Matice Hrvatske iz 1912. I Riječki novi list ima crnu kroniku. Sudar vlakova u Njujorku, osuđen za razbojništvo kod Karlovca, uhvaćen ubojica u Zemunu i izvješće o požarima u Hrvatskoj Slavoniji. Zatim tu su još podaci o iseljavanju iz Hrvatske Slavonije. U istom broju Riječke novine imaju samo 8 plaćenih oglasa, a Riječki novi list od istog datuma čak 43 oglasa na pune 2 stranice. To je i logično jer je Riječki novi list tada bio 12-godišnjak, a Riječke novine bile su tek rođene. Međutim, Riječki novi list u broju 8. prosinca 1912. prostorno ima dvostruko manje teksta od Riječkih novina. I to je jedan od razloga što su bile brzo prihvaćene od čitatelja. U Riječkom novom listu od 8. prosinca 1912. nijedan tekst nije bio potpisan. Za razliku od Riječkih novina koje nisu
potpuno skrivale imena svih pisaca. Tako nalazimo autore ovih podlistaka, doktora Milana Kovačevića, Vojislava Čurića. Pa onda imamo jedan pseudonim Žik Žak, to je na čakavštini tekst Martin i Stipan u stihovima. Pa onda tekst sa osudom psovke i kletve u Hrvata, koji je potpisan pseudonimom Hrvat katolik. Inicijalom O krije se, u potpisu krije se urednik Milan Pavelić. Pa onda nalazimo Milka Kelovića sa inicijalima MK3.Č ili samo K3.Č. Uspoređujući danas Supilov Riječki novi list i Riječke novine, izdavački projekt Riječki kapucina na čelu s Bernardinom Škrivanićem, može se reći da su Riječke novine već u prvim mjesecima izlaženja u pogledu novinarske profesionalnosti bile na razini starijeg brata Supilova dnevnika. Očitovalo se to u visini naklade, rasprostranjenosti prodajnih mjesta, broju vanjskih suradnika, objektivnom i novinarski profesionalnom pristupu obradi raznih tema od politike i gospodarstva do takozvane crne kronike, društvenih tema, kulture i zabavnog štiva. Iako su izlazile samo 21 mjesec, ostavile su neizbrisiv trag ne samo u katoličkom tisku i ne samo u riječkom novinstvu, već daleko šire u prostornom, novinskom i novinarskom pa i društvenom smislu. Riječke novine iskazivale su političko stajalište hrvatskog političkog pokreta koje je simpatiziralo ideju narodnog jedinstva Hrvata, Slovenaca i Srba, što je bilo vidljivo već u prvim brojevima. Značajno je da je uoči Božića 912. godine u Riječkim novinama izašao prvi politički programski članak. U njemu je zauzeto stajalište narodnog jedinstva Slovenaca, Hrvata i Srba. Iako taj tekst nije imao nikakvu stranačku boju, neki su simpatizeri Riječkih novina držali da je hrvatski katolički pokret njima stupio u politiku kao i neovisna i posebna skupina potpuno južnoslavenski usmjerena. Na tom su tragu i Hrvatska straža biskupa Antuna Mahnića i kapucinske Riječke novine vodile politiku ujedinjenja južnih Slavena suprotnim pogledima zagrebačkog nadbiskupa Antuna Bauera i vrhbosanskog nadbiskupa Josipa Štadlera. Sukladno navedenom, Riječke novine su izvješćivale o balkanskim ratovima. Nakon što su Veliko Srbije organizirali ubojstvo presonasljednika Franje Ferdinanda, viličanje Srba u tisku je postala nepoželjna i opasna stvar. Ubrzo nakon objave početka Prvog svjetskog rata, odnosno 31. koloza 1914. austro-ugarski državni odvjetnik u Rijeci donio je odluku o zabrani izlaženja riječkih novina. Bio je to udarac od kojeg se taj istaknuti riječki i hrvatski katolički dnevnik u Rijeci nikada više nije pojavio. Ostao je zauvijek u prošlosti, ali danas svijetli kao dragulj riječkog novinarstva i novinstva u duhovnoj riznici riječkih kapucina, ali riječke pa i hrvatske opće kulture. Ni protok vremena od punog stoljeća nimalo nije umanjio njihovu vrijednost. One ni danas nisu izgubile ljepotu jezičnog izričaja onih koji su ih stvarali, nisu izgubile ni današnjim čitateljima draž čitanja s požutjelih stranica jednog davno prošlog vremena. Nepravedno zapostavljene kroz protok jednostoljetnog vremena danas zaslužuju da konačno ispravimo tu nepravdu.